Прийти до Дмитра Юрмарка. Коментара за 1.33. Lucija Bodarov, Katarina Šimočić, Nika Rakić, Maja Marija Prazić, ove voduće skupini na 3000 metara. Ovo je sezona za Davos 4.25. 3000 metara i ostaje još jedan klub do cilja, samo 150 metara prije cilja, pojačena je Lucija Bodarov, jučera sa pobjedom na 5000 metara, drugo mjesto Katarina Lukačić. Lucija Bodarov čita prema cilju, u svojoj karti su učenci, ona će ući u cilju u vremenu 11 minuta ulazi u cilj, dakle 11.20, molimo Takarče sa peke da prolazi iza Borko Kinića. 11.21.06 pedalo, pa Vukančić. Ulazi ovdje Mika Rakić kao treća, Agran. Četvrta, Maja Marija Pradić. Još jedan krug za Trkačicu Agrama, a tamo Paolo Horvat ima na petom mjestu.